Glava 55. Oj žedni koji ste god, hodite na vodu i koji nemate novaca, hodite, kupujte i jedite. Hodite, kupujte bez novaca i bez plate vina i mlijeka. Zašto trošite novce svoje na ono što nije hrana i trud svoj na ono što ne siti? Slušajte me pa ćete jesti što je dobro i duša će se vaša nasladiti pret ili ne. Prignite uho svoje i hodite k meni. Poslušajte i živa će biti duša vaša i učinit ću s vama zavjet vječan milosti Davidove istinite. Evo dadoh te za svjedoka narodima, za vođa i za pobjednika narodima. Evo zvačeš narod kojega nijesi znao i narodi koji te nijesu znali steći će se k tebi radi Gospoda Boga tvojega i sveca Izraelova jer te proslavi. Tražite Gospoda dok se može naći. Prizivajte ga dok je blizu. Neka bezbožnik ostavi svoj put i nepravednik misli svoje. I neka se vrati ka Gospodu i smilovaće se nanj i k Bogu našemu jer prašta mnogo. Jer misli moje nijesu vaše misli, niti su putovi vaši moji putovi, veli Gospod. Nego koliko su nebesa viša od zemlje, toliko su putovi moji viši od vaših putova i misli moje od vaših misli. Jer kako pada dažd ili snijeg s neba i ne vraća se onamo, nego natapa zemlju i čini da rađa i da se zeleni, da daje sjemena da se sije i hljeba da se jede, tako će biti moja riječ kad iziđe iz mojih usta. Neće se vratiti k meni prazna, nego će učiniti što mi je drago i srećno će svršiti na što je pošljem. Jer ćete s veseljem izaći i u miru ćete biti vođeni. Gore i bregovi pjevaće pred vama od radosti i sva će drveta poljska pljeskati rukama. Mjesto trnja niknuće jela, mjesto koprive niknuće mirta i to će biti Gospodu u slavu za vječan znak kojega neće nestati.